Počinje domovnica, poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ostanite s nama jer za vas smo i u travnju pratili sva važna zbivanja posvećena braniteljskoj i stradalničkoj populaciji. Evo i kratkog pregleda večerašnje emisije. Predsjednik i vrhovni zapovjednik Oružanih snaga Republike Hrvatske Zoran Milanović odlikovao je 19. travnja branitelje Domovinskog rata. U vojarni Vitez Damir Martić u Rakitju 11. travnja postavljena je spomen ploča poginulim i nestalim hrvatskim braniteljima, pripadnicima 204. A brigade Hrvatske vojske, smrtno stradalim na Kupresu i u Bosanskoj Posavini u travnju i kolovozu 1992. godine. U Nacionalnoj memorijalnoj bolnici dr. Jure Njavro u Vukovaru održana je završna identifikacija posmrtnih ostataka 4 osoba ekshumiranih iz masovne grobnice na lokalitetu Šarviz Dola. U Andrijaševcima je održan izvještajni sabor udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata podružnice Vukovarsko-srijemske županije. Polaganjem vijenaca i svijeća, misom zadušnicom i komemorativnim programom u Tovarniku i Đeletovcima obilježena je 31. godišnjica tragične pogibije trojice pripadnika 2. bojne 109. Vinkovačke brigade. U rubrici Samo pozitivno donosimo priču o hrvatskom branitelju Đuri Benkoviću iz Ivankova, kolekcionaru ploča, ali samohranom roditelju dvoje djece. Predsjednik Republike i vrhovni zapovjednik Oružanih snaga Republike Hrvatske Zoran Milanović odlikovao je 19. travnja branitelje iz Domovinskog rata. Na svečanosti u uredu predsjednika odlikovanja su uručena dubrovačkim braniteljima, dragovoljcima i pripadnicima Hrvatske ratne mornarice, pripadnicima 156. brigade iz Makarske te pripadnicima 15. mješovitog protuoklopnog artiljerijskog divizona Križevci. Odlikovani su također i pripadnik 105. brigade i 52. domobranske pukovnije, pukovnik Darko Banjeglav, ratni liječnik pukovnik Tihomil Žiger i pripadnik 204. brigade Tomislav Štimac, koji je odlikovan redom hrvatskog pletera za osobiti doprinos razvitku i ugledu Republike Hrvatske i dobrobiti njezinih građana te spomenicom Domovinskog rata. U vojarni Vitez Damir Martić u Rakitju 11. travnja postavljena je spomen ploča poginulim i nestalim hrvatskim braniteljima, pripadnicima 204. A brigade Hrvatske vojske, smrtno stradalim na Kupresu i u Bosanskoj Posavini u travnju i kolovozu 1992. godine. Spomen ploču s imenima 24 pripadnika 204. brigade postavljanjem vijenca simbolično su otkrili potpredsjednik vlade i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved i ministar obrane Mario Banožić, zajedno s Katom Zadroh, čiji je sin Robert poginuo na Kupresu. U Nacionalnoj memorijalnoj bolnici dr. Jure Njavro u Vukovaru održana je završna identifikacija posmrtnih ostataka 4 osoba ekshumiranih iz masovne grobnice na lokalitetu Šarviz Dola. Podsjetimo, nedaleko Vukovara kod ceste Negoslavci u Roliku veljači su ekshumirani posmrtni ostaci najmanje 10 osoba ubijenih na vukovarskom području tijekom Domovinskog rata. No da nakon više od 3 desetljeća potrage obitelji ne čekaju još duže, predstavljeni su rezultati za osobe kod kojih je proces obrade posmrtnih ostataka dovršen, a sve 4 obitelji nalaz su prihvatile. Riječ je o 3 odvedenih i ubijenih civila i jednom branitelju, a potvrđeno je i da je grobnica u kojoj su se nalazili sekundarna, što znači da žrtve nisu usmrćene na mjestu pronalaska. Završnoj identifikaciji nazočio je i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved. Nakon 32 godine Marija je dočekala kraj traganja dobivši potvrdu. 99,97% je sigurno da je njezin godinu dana mlađi brat Antun Šter, koji je 91. imao 29 godina, među žrtvama ekshumiranim iz masovne grobnice na Šarviz Doli. Brat je nestao 91. u 9. mjesecu sa odveli od kuće na Vučedol. Bio je u bungalovima na Vučedolu, onda je mama bila isto s njim još par žena. I odveli su ga vojska, ne znam, mama ništa, posle toga tako da ništa više nismo znali do sada. Njezina majka, koja je u logoru provela 2 mjeseca, nažalost nije dočekala da sazna gdje leže posmrtni ostaci njezinog sina. Svekar je isto odveden, isto za njega ne znamo. Zajedno su odvedeni on i još jedan susjed i moj brat. Mama je umrla pre 2,5 godine, uvijek je govorila prije će umret nego što će ga naći.
Nažalost, Antunova identifikacija je peti čin tragične priče ove obitelji. On je četvrti Marin brat koji je tragično skončao. Jedan od braća ubijen je iskumiran 97. u Sotinu. Dvojica su stradala nakon rata, tijekom kojeg je u Vukovaru poginuo i Marin otac. Dva brata su poginila. Otac mi je poginio isto za vreme rata. Bio je sahranjen u dvorištu. Jedan brat se ubio 96. u Zagrebu, bombu. Jedan brat je poginio u Austriji, izbjegao je rat, poginio u Austriji na gradilištu. Imam još ja, sestra u Tuzli i brat jedan u Beč, bilo nas je sedmero djece. Brata je izgubio Branko Krivić Hrvoje, je poginuo u Bogdanovcima, iskumiran je 97. i dostojno pokopan. Sa to isto konačno čeka i njihovog oca, hrvatskog branitelja Iliju Krivića. Oca su zatočili među prvima gore na sajmištu, odveli ga po saznanjima kojima sam dobio posle toga. Ovaj, jedan već pokojni Radić je vidio ga da su ga u vojarni držali zatočenog cijelo vrijeme, da su ga masatirali, tukli. To je on dao izjavu i u policiji. I posle toga mu se gubi svaki trag. Bio je tamo jednom 15-20 dana i onda se gubi trag i više ništa nismo znali. A brat? A brat je poginuo u Bogdanovcima. Brat je poginuo u Bogdanovcima, tamo isto bila je sumacija, masovna grobnica, njih devetorica. Sahranili smo ga u Vukovaru. Evo sada, konačno da smo riješili ovo da je došlo i nadam se da će i drugima sada isto tako rješava se ova problematika kao što je se rješavala. Jer to je jedino što obiteljima može donijeti mir. Nakon 32 godine, konačno olakšanje, našli smo oca. Sad će kudi kamo biti lakše, nastaje dalje živjeti s tom spoznajem da smo, da konačno sahranimo ga sa sinom i da im bude vječna slava. I vječni pokoj kao i preostalim dvijema do sad identificiranim žrtvama od minimalno 10 pronađenih u masovnoj grobnici. Civilima Josipu Baliju iz Vukovara, Ivanu Ilaniću nestalom u Berku, čija je majka identificirana prošle godine. Republika Hrvatska traga još za 1812 osoba nestalih iz Domovinskog rata, njih 1420 nestalih i 392 smrtno stradale osobe za koje nije poznato mjesto ukopa. I danas ovdje u Vukovaru moramo konstatirati da je najveći broj neriješenih slučajeva čine osobe sa područja Vukovarsko-srijemske županije, njih 509, a u gradu Vukovaru 379 osoba. Nećemo stati dok ne budemo sigurni da je posljednji koji je nestao dobije svoje grobno mjesto i identitet. Dakle, 30 godina upornog traženja i ako treba još 30 godina dok se ovaj proces ne završi. Usprkos svim teškoćama i potresu i pandemiji, mi i dalje radimo i vidite da uspješno identificiramo nestale. Obrada posmrtnih ostataka i šarvi iz dole obavljena je u Vukovarskoj bolnici, a u Zagrebu DNA analiza koja je u tijeku za preostale posmrtne ostatke iz šarvi iz dole. Obzirom da smo tijekom ekshumacije ekshumirali najmanje 10 posmrtnih ostataka, danas smo identificirali 4 posmrtna ostatka. Sve obitelji su prihvatile rezultate provedene analize DNA i mi ćemo nastaviti proces identifikacije sukcesivno kako ćemo dobijati rezultate DNA analize i pozivati obitelji. Koje su kao i predstavnici stradalničkih udruga koji su također nazočili identifikaciji pozdravile napore resornog ministarstva. I nadamo se, kao što smo se i pred Uskrs nadali, da će to biti za puno obitelji. Još puno obitelji očekuju i nakon ovih zadnjih pronalazaka rješenje, ali evo zahvaljujem se i Ministarstvu hrvatskih branitelja u ime obitelji i svima vama koji doprinosite i onima koji doprinose, koji nisu ovdje, koji su doprinijeli i da dođe danas do ovog trenutka. Mi smo uvijek kao udruga inzistirali na tome da se ne čeka da se nakupe neke impozantne brojke, da se pozovu obitelji kada ima dovoljno, znači, toga za reći im da su njihovi najmiliji pronađeni, jer nikada ne znamo kada će netko napustiti ovaj svijet.
potvrdit ću važnost pravne regulative, odnosno zakonodavnog okvira našeg zakona o nestalim osobama iz Domovinskog rata i on ovdje dolazi do punog izražaja u segmentu zajedničkog nastojanja, djelovanja, razmjene informacija i sinergijskog učinka u pronalasku masovnih grobnica. Nastavit ćemo jednako tako i nadalje ustrajno raditi u pronalasku i rješavanju svih sudbina nestalih iz Domovinskog rata i sa ovim trenutkom Republika Hrvatska traga za 1812 nestalih osoba iz Domovinskog rata. Evo toliko, hvala. Hvala vam. Masovna grobnica na Šarvez doli pronađena je u veljači ove godine, podsjetio ministar koji je u uvodnom obraćanju potvrdio da je riječ o sekundarnoj grobnici, što znači da žrtve nisu usmrćene na mjestu pronalaska. Na istoj lokaciji 98. pronađena je jedna pojedinačna, a 99. godine dvije također sekundarne masovne grobnice. Probna iskapanja se nastavljaju, a dosad je izvijestio Medved pregledano 6.500 kvadratnih metara. Od 20. do 22. travnja u Osijeku i Vukovaru održana je treća hrvatska konferencija o zaštiti i unapređenju zdravlja hrvatskih branitelja i članova njihovih obitelji s međunarodnim sudjelovanjem pod nazivom Na prvoj crti zdravlja. Organizaciju su potpisali Zagrebački institut za kulturu zdravlja i Centar za palijativnu medicinu, medicinsku etiku i komunikacijske vještine Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu uz niz drugih suorganizatora. S obzirom na zabrinjavajuće podatke o oboljevanju i smrtnosti braniteljske populacije, došao je trenutak za novu treću po redu nacionalnu konferenciju nazvanu Na prvoj crti zdravlja. Onda su se uključili liječnici svih struka iz Zagreba i kasnije cijele Hrvatske, tako da smo krenuli prije par godina i tako da smo korona se malo usporila i sad smo nastavili u Osijeku i Vukovaru u trodnevnu. Naime, trodnevna konferencija svečano otvorena u Osijeku, a zatim i u Vukovaru za cilj ima kroz razmjenu spoznaja i konstruktivni dijalog pokazati da je samo stručnim znanjem, kvalitetnom komunikacijom i zajedništvom moguće pomoći u prevenciji, liječenju, rehabilitaciji i palijativnoj skrbi ove zdravstveno ranjive populacije, navodi voditeljica Zavoda za neurorehabilitaciju i restauracijsku neurologiju i neuroimunologiju Klinike za neurologiju pri KBC-u Osijek. Svi, a pogotovo hrvatski branitelji, moraju rehabilitirati zajedno sa zajednicom u kojem žive. Nije samo stvar kad su oni bili ranjeni, preboljeli rat, odvojeni. Veliki problem je zapravo povratak. Znate i sami gdje se nalaze na ovom tlu, to je dugo trebalo da se ljudi vrate, da se nauče sa životu i ono što je najveći problem zapravo možda povremeno i svakodnevni stresovi s kojim se oni sreću. Na održanoj konferenciji interdisciplinarno i intersektorski brojni su stručnjaci progovorili o najnovijim znanstvenim i stručnim iskoracima vezanim uz zdravlje ove populacije kao i dosadašnjim postignućima koje su učinile hrvatske institucije i organizacije. Prvo bih rekao da posttraumatski stresni poremećaj i trauma nisu samo psihološki uvjetovane ili samo psihološki manifestne. Oni se manifestiraju tjelesno, psihološki, socijalno i duhovno. Kad kažem tjelesno, onda pod tim podrazumijevamo i cijeli niz rezultata koje smo dobili i preventivnim pregledima. Braniteljska populacija postala je najugroženiji dio stanovništva u Hrvatskoj, jer su nakon 30 godina od rata došli u godine kada im zdravlje postaje sve ugroženije. Liječnički podaci bilježe nevjerojatan broj hrvatskih branitelja koji već u svojim 50. godinama umiru od karcinoma, zatajenja srca i drugih bolesti. Zbog toga što imaju tjelesnu invalidnost nerijetko, zbog toga što mnogi imaju psihičke probleme, zbog toga što su neki od njih rano umirovljeni. Oni su skloni pušenju, skloni su kad prekomjernom uzimanju alkohola.
Pitanje zdravlja onih koji su stvarali temelje današnje moderne i suvremene države veliko je pitanje za cijelu Hrvatsku, slažu se svi sudionici konferencije za koju se nadaju da će postići korak bliže u utvrđivanju razloga takvog stanja. Stoga naglašavaju da su ključni zajednički koraci koje je potrebno učiniti u budućnosti. Konferenciju i podizanje svijesti o ovoj važnoj temi podržali su iz Vukovarsko-srijemske županije. Ono što je jako bitno da osim sustava zdravstvene zaštite, braniteljima i njihovim obiteljima potporu daju svi drugi dionici sustava javnih vlasti, svako bi tu istaknuo važnost sustava socijalne skrbi, koji će prepoznati važnost problema sa kojima se susreću branitelji i njihove obitelji, te im na taj način biti određena potpora, odnosno stup i oslonac u svim problemima kojima se susreću u svojem svakodnevnom životu. Vukovarskim dijelom programa koji je održan u pastoralnom centru Sveti Bono ujedno je i završila treća konferencija o zaštiti i unapređenju zdravlja hrvatskih branitelja i članova njihovih obitelji na prvoj crti zdravlja u organizaciji Zagrebačkog instituta za kulturu zdravlja i Centra za palijativnu medicinu, medicinsku etiku i komunikacijske vještine Zagrebačkog medicinskog fakulteta i drugih suorganizatora. Ostanite s nama i u nastavku emisije slijedi rubrika Braniteljski info u kojoj donosimo pregled zbivanja koja su tijekom travnja organizirale braniteljske udruge s područja Vukovarsko-srijemske županije i drugi, ali i važnih informacija. Ministarstvo hrvatskih branitelja objavilo je javni poziv za dodjelu jednokratne novčane potpore udrugama u 2023. godini. Tekst javnog poziva kao i pripadajući obrasci i popratna dokumentacija dostupni su na mrežnoj stranici Ministarstva hrvatskih branitelja u dijelu Aktualni javni pozivi i u Ministarstvu hrvatskih branitelja. Rok za prijavu na poziv je do 2. prosinca ove godine. Sve dodatne informacije mogu se dobiti u Ministarstvu hrvatskih branitelja i na e-mail adresi ministarstvo@branitelji.hr. U Andrejaševcima je održan izvještajni sabor udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata podružnice Vukovarsko-srijemske županije, koje je nazočilo mnoštvo izaslanika ogranaka kao i brojni gosti. Prva točka dnevnog reda bilo je financijsko izvješće prethodne 2022. godine u okviru kojeg se udruga pohvalila brojnim aktivnostima koje je uspjela provesti. Uz prisutnost načelnika općine Andrijaševci održan je redovni izvještajni sabor Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Vukovarsko-srijemske županije. Početak sabora započeo je intoniranjem himne te odavanjem počasti minutom šutnje svim poginulim i umrlim braniteljima, kao i prvom hrvatskom predsjedniku doktoru Franji Tuđmanu. Prva točka dnevnog reda bila je financijsko izvješće prethodne 2022. godine, u sklopu kojeg se udruga pohvalila brojnim aktivnostima koje je uspjela provesti. Pa ja se moram pohvaliti da smo mi kao udruga prošle godine imali jako velikih aktivnosti. Jedna od tih su organizirali smo memorijalni turnir 12 redarstvenika povodom pogibije naših 12 redarstvenika koji je održan u Tovarniku. Isto tako smo imali županijske sportske igre naše udruge koje su održane u općini Andrijaševci gdje učestvuje od 400 do 500 sudionika. Isto tako smo bili i domaćini državnih sportskih igara Republike Hrvatske pod nazivom Vukovar 2022. godine, gdje je bilo oko 900 sudionika, natjecatelja iz cijele Hrvatske, znači odrađeno je uspješno. Moram pohvaliti naše sportske natjecatelje koji su osvojili sveukupno prvo mjesto na tom natjecanju. Na dnevnom redu našao se i plan i program za tekuću 2023. godinu, kao i osvrt na prošlogodišnje, ali i buduće projekte i pozive od strane Republike Hrvatske i ministarstva. Mi se prijavljujemo kako na županijina projekte, tako i u Republici Hrvatskoj. Jedino smo tu malo ograničeni, da budem iskren, jer država je rekla Ministarstvo branitelja da možemo izaći sa 3 projekta, a mi imamo 23 ogranka u svojoj organizaciji. Znači, malo smo tu zakinuti u odnosu na druge udruge.
Predsjednik Draženović osvrnuo se i na nastavak provedbe preventivnih sistematskih pregleda hrvatskih branitelja, koje je 3. ožujka ove godine sklopljen između Ministarstva hrvatskih branitelja, Ministarstva zdravstva i Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Mi kao udruga smo dali svojim ograncima da se naprave popis branitelja koji bi obavili preventivne preglede. Moram reći da je odaziv jako velik, da su čak preveliki zahtjevi, ne znamo da li će se uopće moći toliki broj branitelja obaviti pregled. Ali nisu samo to problemi s kojima se Udruga dragovoljaca veterana Domovinskog rata podružnice Vukovarsko-srijemske županije susreće, istaknuo je predsjednik Draženović. Pa problematika branitelja je standardna. Uvijek su tu problemi psihosocijalni, financijski, materijalni, da ih tako nazovemo. Mi kao udruga se nastojimo uključiti koliko god možemo u realizaciju toga, pomoć i pravno, pa i negdje i financijski i materijalno, da tako kažem. Gdje god možemo, mi pokušavamo, trudimo se, radimo se, sve u skladu sa svojim mogućnostima. Mi smo neprofitabilna udruga, znači koja ovisi od donacija i od ministarstava, od županije i od lokalnih zajednica. Skupštini je nazočilo mnoštvo izaslanika ogranka kao i brojni gosti. Među njima i načelnik općine Andrijaševci Ante Rajković, kao i zamjenik Vukovarsko-srijemskog župana Franjo Orešković. Nećemo i nikada i ne smijemo zaboraviti Domovinski rat, žrtvu naših branitelja i sve ono što su dali u stvaranju naše slobodne, samostalne, neovisne Republike Hrvatske. Isto tako, svjesni smo da još tražimo odgovore na neka pitanja, tražimo naše najmilije i tu nećemo nikada stati. Ali isto tako vrijeme svoje nosi. Vrijeme zaista leti i mi, kako god bilo teško, moramo ići naprijed. Došli smo također isto da im čestitamo na dosadašnjem radu, poželimo puno uspjeha i sreće i da im se zahvalimo na stvarno zaista konkretnoj i korektnoj suradnji sa Vukovarsko-srijemskom županijom, jer oni su svakako jedni od najboljih primjera kako i na koji način ići naprijed, ali nikad ne zaboraviti prošlost. Vrlo smo zadovoljni njihovim radom, njihovim angažmanom. Kao što ste mogli prethodno čuti od predsjednika, brojne su aktivnosti koje su oni proveli. Zahvaljujem se ovim putem na njihovom trudu, zalaganju i radu. Vjerujem da će znat iznaći rješenja za braniteljsku populaciju i da će biti i dalje aktivni kao do sada, a mi kao lokalna zajednica uvijek ćemo im biti podrška u njihovom radu, jer mislimo da je bitno uključiti branitelje, kako ih je bilo bitno uključiti u Domovinskom ratu, tako je i danas njihov doprinos vrlo, vrlo značajan u razvoju lokalne zajednice. Za kraj bi valjalo reći kako je na skupštini istaknuto da će Udruga dragovoljaca i veterana Republike Hrvatske, podružnica Vukovarsko-srijemske županije, i dalje skrbiti za stradalnike Domovinskog rata i članove njihovih obitelji, zaštiti digniteta i promicanje vrijednosti Domovinskog rata, kao i na poboljšanju kvalitete života sudionika i stradalnika Domovinskog rata. Polaganjem vijenaca i svijeća, misom zadušnicom i komemorativnim programom u Tovarniku i Đeletovcima obilježena je 31. godišnjica tragične pogibije trojice pripadnika 2. bojne 109. Vinkovačke brigade. Tovarničani Jozo Budim, Ivica Šimunić te Branko Kovač iz Đeletovaca život su izgubili 16. travnja 1992. godine na izviđačkom zadatku u šumi Bradarica. Dodatnu tragičnost ovom događaju daje činjenica da je zapovjedništvo 109. brigade 2 puta odbilo izvršiti dobijenu zapovjed i poslati izviđačku ekipu na spomenutu lokaciju, smatrajući da takva zadaća može rezultirati samo njihovom pogibijom. No 3. puta zatraženi su dragovoljci koji su bili voljni izvršiti zadatak. Bila su to upravo trojica pripadnika 2. bojne kojima su na godišnjicu stradanja uz njihove obitelji počast odali i brojni suborci i ratni zapovjednici iz izaslanstva županije i gradova te čelnici općina Tovarnik i Nijemci. Baš iz moje satnije dečke. Koji su živote izgubili ovdje u šumi Bradarica? Tovarničani Ivica Šimunić i Jozo Budim te Branko Kovač iz Đeletovaca. Ovo je težak dan, tužan dan, a ujedno je i ponos,
jer njihova žrtva je nama dala krila da ipak imamo svoju slobodnu državu Hrvatsku, da i oni nisu uzalud poginuli, da znamo zašto su oni ginuli i za čega su se mi borili. I zato su se i okupili ovdje u Đeletovcima na mjesto pogibije, kako ne bi dopustili vremenu i zaboravu da pletu svoje konce. Te poručuju, budimo živa sjećanja na herojsko vršenje borbene zadaće iz viđenja bojišnice, tog kobnog 16. travnja 1992. godine. Ponosni smo na sve te dane koje smo dali, sve od sebe što mogli znali u to vrijeme za svoju domovinu, za svoj narod. Evo, neki su ljudi, hvala Bogu, i na ovaj način svojim žrtvom, svojim životom potvrdili to svoju vjernost Bogu i domovini, a mi koji smo ostali, evo, nama je trajno da se sjećamo za njih, da se molimo za njih, da se molimo za svoj narod, svoju domovinu i da danas na onaj način na koji možemo pomožemo svojoj domovini. Domovina je uvijek u srcu, dakle Bog i domovina, obitelj, to smo mi Hrvati. Ova šuma je bila rak rana. Uvijek, jer ja sam ovdje bio jedan od zapovjednika, tako da taj teren poznam i sa punom odgovornošću mogu pričati da je ovdje bila i da se ovdje vodile žestoke borbe. I danas, 31 godinu kasnije, podnos spomenika, brojna izaslanstva polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća odala su dužno poštovanje i zahvalnost domoljublju ovih pripadnika druge bojne 109. brigade Hrvatske vojske. Svako polaganje vijenaca i paljenje svijeća za naše poginule hrvatske branitelje je znak da ih nismo zaboravili, da ih nećemo nikad zaboraviti, barem i hrvatski branitelji. Spomenik u šumi Bradarica podignut je kao svjedok njihove žrtve. Ti dečki koji su položili svoje živote na oltar domovine su omogućili nama i našoj djeci da ovdje danas slobodno i mirno žive u slobodnoj Republici Hrvatskoj. Ovo je najmanje što mi možemo učiniti, odati im počast, položiti vijence, zapaliti svijeće, eto tako ono, neko poštovanje prema njima iskazati, ali ja mislim što sam rekao, mi moramo svaki dan iskazivati poštovanje prema svim tim žrtvama i prema našem grbu i zastavi, jer natopljena je krvlju, tako da ne smijemo je olako shvaćati i banalizirati. Jer žrtvu koju su Joza Budim, Ivica Šimunić i Branko Kovač podnijeli, učinili su to iz ljubavi prema svojoj domovini i svome narodu. Poručeno je na obilježavanju. Sa sljedećom temom vraćamo se u Vinkovce. U organizaciji Udruge veteranki Domovinskog rata Vukovarsko-srijemske županije u mjesnom odboru Zagrebački blok upriličeno je polaganje vijenaca i paljanje svijeća u spomen na sve poginule i nestale branitelje ovog dijela grada u Domovinskom ratu. Podsjetimo, na zgradi današnjeg mjesnog odbora prošle godine postavljena je i spomen ploča. Prije 32 godine dečki Zagrebačkog bloka, ili kako se tada nazivalo mjesne zajednice, kretali su na ratišta diljem Slavonije. Godina je prošlo puno, ali sjećanja su ostala kao da je bilo jučer. Krenulo nas je nekih 20-ak, s tim da se u narednih mjesec dana priključio još možda 50-ak ljudi. Mm-hmm. S tim da nismo zaista imali dovoljno oružja. Imali smo čak ljudi, ali nismo imali dovoljno oružja u to vrijeme. Mm-hmm. To su dane koje se ne mogu zaboraviti. Bilo je jako teško vrijeme, imali smo problema sa dovozom, distribucijom naoružanja. Ljudi su stalno bili zainteresirani, jako puno je bilo, entuzijazam je bio, ljubav je bila jaka i želja da se stupi obranu Hrvatske, ali u ono vrijeme nismo imali baš mogućnosti sredstava. Dok su živi, govore, ovaj dan će obilježavati. Tuge su velike, još uvijek imamo nestalog jednog dečka koji još uvijek ga tražimo. Imamo poginulih, imamo umrlih i zato smo inzistirali na ovoj ploči koja je, evo, njima svima u čast. Zagrebački blok dao je nemjerljiv obol u Domovinskom ratu. Branitelji su ginuli braneći našu domovinu i to ne smijemo nikada zaboraviti. Poruka je to sa današnjeg događaja. Ovaj današnji dan je značajan, jer trebamo uvijek iznova se sjećati tih vremena da se ne zaboravi. Ovo je jedan način polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća gdje im pokazujemo da ih nismo zaboravili. Prošle godine na ovom mjestu postavljen je trajni spomen na dečke Zagrebačkog bloka. Ploča je tu kao podsjetnik za sve događaje koji su bili te godine prisutni. Drago mi je što se to događa u našem mjesnom odboru, s obzirom da ljudi vide da su tu udruge koje rade, koje obilježavaju stvari, koje imaju svoje događanja i svoj program. U
U organizaciji Župe Presvetog Trojstva u Tordincima je upriličena pobožnost križnoga puta pod nazivom Putevima masovnih grobnica. Ovoga puta, za razliku od prethodnih godina, izuzev dvije pandemijske, zbog kiše i loših vremenskih uvjeta, vjernici nisu prošli križni put dug 22 km, već je pobožnost križnoga puta upriličena u župnoj crkvi u Tordincima. Podsjetimo, križni put Putevima masovnih grobnica prvi puta organiziran je 2001. godine na inicijativu tadašnjeg župnika velečasnog Marka Bubala. U masovnim grobnicama kojima prolazi križni put na području Župe Tordinci pokopano je više od 260 branitelja i civila poginulih i ubijenih u Domovinskom ratu. I Zlatin Otac je masakriran. Najprije je bačen u masovnu grobnicu ispred crkve, a zatim je premješten u drugu i ujaka su joj ubili. Kad se saznalo da su tu, onda su ih prenali samo na kraj sela u njive. Strašna velika jama je bila, ali ja od oca nisam sahranila ništa. Samo ove sitne kosti i ove, ni lubanje, ni samo rebra i te sitne, hrpa sitne kosti. Pet je osoba pronađeno nakon Domovinskog rata, dvije u Tordincima, dvije u Ćelijama i jedna u Antinu. I danas smještani ove općine traže svoje najmilije. 14 ih se vodi nestalima, 13 iz Antina i jedna osoba iz Ćelija. Onima koji su iza njih ostali, njihovim najmilijima, najteže je što za zločine nitko nije odgovarao. Utjehu pronalaze. Samo u Bogu i u vjeri i u crkvi. Samo me to drži. Pobožnost križnog puta putem masovnih grobnica održava se tradicionalno uoči blagdana Cvjetnice, u spomen na branitelje i civile ubijene u Domovinskom ratu, čiji su posmrtni ostaci ekshumirani na Tordinačkom području. 23. godinu za redom održavamo ovaj put putem masovnih grobnica koji je krenuo 2001. godine. I evo sve do danas, jasno da smo imali dvije godine prekida zbog korone, ali smo imali uvijek nekakvu, nazovimo to tako, alternativu. Uvijek se molilo u crkvama, na mjestima. Ove godine vjernici zbog loših vremenskih uvjeta nisu obišli postaje križnog puta, odnosno mjesta stradanja hrvatskih branitelja i civila na 22 km dugom putu od Tordinaca preko Antina i Korođa do Ćelija, prvog hrvatskog mjesta spaljenog u srpskoj agresiji. Prethodnih su godina hodali, molili i zaustavljali se na mjestima stradanja, masovnim grobnicama ispred spomen obilježja, križeva i crkvi. Ovo vrijeme danas koje nas je pogodilo, križni put će se održati, ali ne u onom obliku u kojem se hodalo, ali evo, molit ćemo svi u svojim crkvama i na koncu ćemo imati svetu misu kako je predviđeno u Ćelijama za sve one vjernike koji budu mogli i htjeli doći. U općini Tordinci živi se kao i u ostatku Vukovarsko-srijemske županije. Čuvaju uspomenu na prošlost, a žive za sadašnjost i budućnost. Upravo smo prošli preko sredstava MPO-a na projektu vrtića kojeg nismo imali, a imamo preko 90 djece od 0 do 6 godina. Isto tako u školama u Tordincima, područnoj Antinu i u Korođu imamo 124 djece, tako da evo, oni su naš zapravo zalog za budućnost. Stoga naglašavaju, planiraju i dalje činiti sve ono što će podignuti kvalitetu života ovdašnjih stanovnika. U oči blagdana Cvjetnice tradicionalno je i ovoga travnja održan i Vukovarski križni put na putu spasa od Zavjetne kapelice na Lušcu do Bogdanovaca u duljini od 5 km. Podsjetimo, kukuruzni put u Domovinskom ratu bio je jedini put iz okupiranog Vukovara prema ostatku Hrvatske. A 14. godinu za redom brojni građani i dužnosnici hodočastili su u spomen na sve poginule, ubijene i nestale branitelje Vukovara. Iako je ovogodišnji križni put radi vremenskih neprilika održan u ponešto drugačijem izdanju. Bez obzira na jaku kišu koja se nemilosrdno slijevala niz kišobrane okupljenih kod Zavjetne kapelice na Lušcu, križni put koji prikazuje vukovarsku tragediju, svu muku, patnju i bol onih koji su ostali u gradu heroja, žrtvujući se do kraja, tradicionalno je održan i ove godine, zahvaljujući zajednici Udruge HVIDRA Vukovarsko-srijemske županije. Zadnje 3-4 godine je u biti sve u našim, da tako kažem, rukama i evo, trudimo se da ovaj križni put se ne samo da se ne zaboravi, već da ga dignemo na neku drugu razinu. Imamo
pomoć od ministarstva, od lokalne zajednice, od županije, tako da ćemo kroz nekoliko godina, evo ja se nadam, sasvim drugačije izgledati i sam ovaj plato ispred kapelica, isto tako i cijeli križni put. A križni put, put spasa ili kukuruzni put je tijekom ratne opsade Vukovara 1991. godine bio jedini i najkraći prolaz za branitelje koji su te godine u jesen odlazili braniti grad na Dunavu. Nakon sloma obrane, njime su se branitelji i civili nastojali probiti do 5 km udaljenih Bogdanovaca i slobodnog vinkovačkog područja. Znamo što je taj kukuruzni put bio 1991. godine. Znači jedini put ili putelja koji je imao naša slamka spasa tih dana koji su bili neophodni za obranu grada Vukovara. Podsjećamo, prva molitva Vukovarskog križnog puta održana je u subotu uoči Cvjetnice 2010. godine u zahvalno sjećanje onima koji su na putu spasa darovali svoje živote, kao i za one koji su po sretnom izlasku doživjeli slobodu. Na križnom putu ispred grada Vukovara sudjelovao je i pročelnik Upravnog odjela za obrazovanje, sport i branitelje Darko Dimić, koji je naglasio kako će grad i dalje podupirati sve manifestacije koje promiču vrijednosti Domovinskog rata. Na ovom kukuruznom putu spasa, zapravo neki su pronašli put u slobodu, ali jedan dobar dio građanina Vukovara je ovdje i smrtno stradao i danas im svakako treba odati počast. A svima njima počast je odana u molitvenom ozračju ispred Zavetne kapelice uz vukovarsku obilaznicu, nakon kojeg je kolona radi vremenskih neprilika automobilima krenula prema Bogdanovcima, gdje su u crkvi sudionici izmolili križni put. Poručili su: malo kiše neće nas obeshrabriti u naumu da odamo počast žrtvama iz Domovinskog rata. Danas smo u mogućnosti pratiti te aplikacije i to, ali nikako mi ne odustajemo od činjenice da smo dogovorili nešto i narod to prepoznaje, branitelji prepoznaju. Ne da nas ima samo iz Vukovara, nas ima i županije. Mislim da su neki dečki, vidim, iz nekih drugih gradova su došli ovdje da bi upravo bili na ovom križnom putu vezano za 1991. godinu. A te 1991. godine Vukovar je bio ostavljen i sam na krajnjem istoku zemlje. Do kraja je popio krvavu čašu slobode hrvatskog naroda, a članovi HVIDRA-e Vukovarsko-srijemske županije poručuju: hodočastit ćemo dok smo živi, s vjerom i nadom da se zločini nikada ne zaborave. I u nastavku domovnice ostajemo u Vukovaru. Članovi Vukovarskog sportskog motokluba Golubice ugostili su kolege iz motokluba 4. gardijske brigade iz Splita. Povod dolaska bio je projekt 32 krunice za 32 godine koji provode u Vukovaru i Bogdanovcima, a u okviru kojeg polažu posebno izrađene krunice na mjestima stradavanja hrvatskih branitelja. Splitski motoristi posjetili su tako memorijalno groblje žrtava iz Domovinskog rata, spomenik Blagi Zadar na Trpinskoj cesti te spomen križ na ušću Vuke u Dunav, podno kojeg su u pratnji predstavnika grada Vukovara upalili i položili svijeće uz fotografiju za uspomenu. Iz Splita smo krenuli 24. i do 28.4. se vozimo. Dolazimo s ciljem da obiđemo sve spomenike Domovinskog rata, a svake godine mijenjamo naziv, znači polažimo onoliko krunica koliko je godina naše brigade. A ove godine je to 32 krunice za 32 godine 4. gardijske brigade, ali ujedno i svi drugi gardijski brigada. Pa iz 28.4. dolazimo u Split, u našu vojarnu, odakle brigada, polažemo zadnju 32. krunicu i tada počinje proslava godišnjice brigade. Umjetničke rukotvorine na mrežici za fasade. Zato sigurno nikada niste čuli, ali postoje. Uvjerili smo se u to u domu 93-godišnje Katice Barišić, rodomilačanke koja od 1948. godine živi u Vinkovcima. Njezina vitalnost u 10. desetljeću života neosporna je, kao i njezina višestruka talentiranost vidljiva u hobijima koje voli, od slikanja pa do spomenutih rukotvorina rađenih na mrežici za fasade. No ona nije tek vitalna, talentirana umirovljenica, nego i žena koja je preživjela tešku tragediju. U jeku Domovinskog rata u obiteljskoj kući poginuo je njezin sin, hrvatski branitelj Marko Barišić.
Tragom dobrih izvora zaputili smo se u Vinkovačku Kačićevu ulicu, da je kućni broj 36 dom nekoga tko ga i ljubav prema umjetnosti otkrila nam je već slika na zidu uz ulazna vrata u dvorište. A njezina autorica strpljivo nas je dočekala s mnoštvom pripremljenih rukotvorina, ali i kolačima i pitanjem hoćemo li se uslikati za uspomenu. Naravno, bit će nam čast. Bila je ovo ujedno i prigoda za prvu zanimljivu crticu iz Katine prošlosti. Naime, od svoje prve plaće kupila si je fotoaparat. Svega sam fotografirala. Imam ja ti slika, more jedno. Ona ima 93 godine, a pamćenje gotovo pa fotografsko. Vratili smo se stoga u još dalju prošlost na anegdotu o njezinom prvom umjetničkom dijelu, nastalom kada je odlučila crtežom obiteljskih portreta ukrasiti zid koji je njezina mama netom ranije okrečila. Mama okrečila kuhinju bijelo, pa ja sam išla već treći razred. Ja, ko ove tri tu što sam vam pokazala na sliki, kao dve ženske, jedan muški u sredini, kao ja i sestra i ovaj srednji brat. On je u sredini sve i još ja napravim ono da se kao smiju. A moj brat je, taj stari, bio Brico seoski. Onda kogod je došao, ko vam je ono, a stvarno baš lepo su ispale slike. To se na zidu, dakle, koji je mama krećila? Na zidu napravila ja prije okvir i onda sa bojicama, prve boje imala. I što vam je mama rekla na to? Istukla me. Onda je otac rekao, pa jesi normalno popustio na grad. Pa da, ne vidim što se vam friško okreće. Ostala je vjerna slikarstvu, no zavoljela je i ostale umjetničke tehnike, pa i osmislila onu zbog koje smo i došli. Po prvi puta vidjeli smo rukotvorinu na fasadnoj mrežici. Kako se toga dosjetila? Tako što je vidjela majstore koji su kod susjeda izvodili radove na kući. Zato što sam ja volila necati. Kad sam vidjela mašteta, tako lijepa mrežica, probat ću ja. I eto tako da sam ja to probala onda. Za ovakav motiv potrebno je nekoliko sati za izradu. Da bi ovu jednu ružu napravila za jedno 3 sata. Najmanje 3 sata. Jer sve moraš brojati, ma nek jednu žicu samo promakneš, već nije ono. A nakon prvog nastao je i ovaj kojim se posebno ponosi, a ovakvi radovi su sigurno i Katica jedinstveni. Niko to još nije radio u cijeloj zemlji, što kaže. Niko. Jedinstveni radovi znači. Jedinstveni rad. Kao i njezini gobleni ili recimo ove šarene navlake. Radila sam svašta, heklala, što nisam radila, ne znam ni ja. Zanimljivo ste mi jednu ispričali za to. A to sam počela čim su ove turske serije počeli. Kad sam vidjela šarenu, lepu, rekao ajde. Radove, kaže, nikad nije prodavala, nego darovala. Nekom je rođendan, nekom je imendan, neki se žene, i ono, nemam ja para. Pa ne ozbiljno, nema novaca, mirovina nije, ne znam kakav. I onda, ajde, dam poklon. Nešto što ste sami izradili. Svi zadovoljni budu. Katica je inače iz rodne Ilače u Vinkovce doselila 1948. godine. Radila je na željeznici do 72. kada je oboljela od astme. A onda smo sjećanjima otišli 2 desetljeća naprijed, na 90. koje su Katici, majci jedne kćeri, dvojice sinova, donijele ne do kraja rasvjetljenu tragediju koja će ostati nepreboljena. Obojica sinova bili su hrvatski vojnici, a stariji Marko poginuo je ubrzo nakon ubojstva svog prijatelja Andrije, s kojim je priča nam zajedno treba otići sastati se s dvojicom osoba provjeriti saznanja o nestalom kamionu oružja oko Mikanovaca u listopadu 91. On je otišao, sin je ostao i toga dečka van Ivankova, 7 hitaca, ta dvojica su u njega ispalili. Znači, treba i moj sin otići. To je bilo da se njih dva maknu. Kako je moj sin poginio, više se nije išlo u akciju. A on je imao akciju od Lipovca do Bršadina. Sin u policiji, kaže, nisu dali da vidi osumnjičeni dvojac, no predali su mu prijateljovu torbu s dvije protutenkovske granate, koju je donio kući pregledati, jer svaki komad oružja braniteljima je tada bio itekako vrijedan. Pravila sam mu jelo koje on želio. Lepinjice sa krompirom. I ovaj,
Kjer je oko njega, rekao je da ga ne ometa, znam da je to opasno. Još muž veli njemu, baci to u kanal, lezi i baci u kanal. Pa tata, jel ti znaš koliko nama to vredi? Jer nisu imali oružja tako baš. Taknuvši drugu granatu, Marko je poginuo u ovoj kući 25. listopada 1991. U torbi su bile dve protutenkovske ove granate. To je kao boca sa glavom onako. I to je kao kutija gore nabijena. I on je tu čučo, jedna je bila neispravna i on je pregledao u redu sve, uzeo onu drugu i sače i nju. Ma samo što je on valjda pipnio sa poklopcem tu iglu, kuća je ošla na sve četiri strane. Njega je raznelo, a muža je bacilo na prozor, na ulicu, od ormara, vrata su se raskinali, krevet pun, to pleha od te granate. Suprug i ona teško su ozlijeđeni, no uspjeli su se oporaviti od ozljeda. Danas je udovica, ali jednako jaka kao i desetljećima prije u svim životnim okolnostima. Ja sam, kako kažu, bos po trnju hodala. Da je zaista osoba za koje kažu da su kao čelik, svjedoči to da je ponovno na nogama nakon što je uslijed teške ozljede noge i kuka provela 6 mjeseci u krevetu. A što se recimo vida u njezinim godinama tiče... Pa evo, bez naočala. A bila sam slepa. Što se otkrilo slučajno jer nikome nije htjela reći. Ovo oko potpuno mrtvo bilo. Od rata sam to i noga mi je ta stradala od rata, a ovaj sad kuk i bedrena kost. 6 mjeseci sam eto baš ležala u krevetu. A ja stojim, nisam snaju vidjela, a ja znam sad ovo je prvi, ovo je drugi, ovo je ovaj, ovo ono. Brojim koji ću upali. Znači na pamet ste radili? Pa da, nauči se to. A ona meni, a šta vi to brojite? Rekao, treniram. Nisam htjela reći. Onda je ona mene upisala, onda ona moje kćerki javila da ja neću da idem na operaciju. Onda kad je kćerka došla na silu. Prošla je operacije i mnoge životne lomove, no Katica je prenijevši sve svoje talente u 10. desetljeće života zakoračila vitalno i stabilno. Ispratila nas je bez štapa uz pozdrav do sljedećeg susreta. Današnju rubriku Samo pozitivno posvetit ćemo priči o kolekcionarstvu, ali i roditeljstvu. Hrvatski branitelj Đuro Benković iz Ivankova kolekcionar je ploča, posjeduje ih gotovo 2000. Od Bonijema pa do Kiće Slabinca. Đuro smo posjetili i tragom objave udruge Branitelj pomaže branitelju, jer ovom Ivankovčaninu život je namijenio jednu izazovnu ulogu. Onu samohranog oca dvoje djece. No u njihovom domu smijeha ne nedostaje, a niti plesa. Evo priče. Obitelji Benković nije teško zamisliti život u ritmu muzike za ples, kako bi to rekli Jura Stublić i film, jer Đuro ima zanimljiv hobi. Kolekcionar je gramofonskih ploča, a broji ih gotovo 2000. Od Bonijema, Abe preko Dvoržaka do Beatlesa i Stonesa, nema čega nema. Imam neki 1900, možda malo jače, ne znam točan broj, ali ima i mali i velike ploča, da. Rock and roll, rock, narodna, zabavna, ozbiljna muzika, singlice, ima sve. Ploče skuplja od svoje 18. godine, odnosno točno 42 godine. Neke su ploče kod mene 40 godina, moram reći i to. A neke sam kompenzirao, neke sam mijenio i tako da. Prije svega sam kolekcionar, onda prodavač ploče. Da. Kad nešto prodamo da mi je krivo, o, prodao sam. Ali zaradio sam novac. Što vi najviše volite slušati? Pa ja Beatlese i disco muziku, Bonnie M i Abbe, to. Da. Pa i Rolling Stones isto, Elvis Presley, ja sam svestran. Ne volim samo ovaj ozbiljnu muziku, da. Toga imam, ali nisam baš za to. Niste fan? Ma da, neke opere i tako to. Da.
a kad bismo pravili rang listu najvrijednijih primjeraka iz njegove kolekcije, na nju bi se, kaže, svakako svrstali. Creedence od naših Azra, bijelo dugme, Beatlesi, to je na cijeni, Jimi Hendrix, to su cijene. A ovo ABBA i Boney M, toga ima dosta. A kad smo kod Bonijema, upravo je njihova velika uspješnica najdraža pjesma Đurine djece, Luke i Roze Marije. Very cool. A to ti je omiljena? Da. A ti mi još malo ispričaj, kad vidiš ovako ove tatine ploče, voli slušati glazbu? Da. Stvarno, šta još voli slušati? Pa, Mišu. Isto Bonijem, very cool. Zato što onda plešemo, pa onda je Rozka ovako trčimo nekad na krevetu. I ovako zabavno nam je to slušati. Luka je 10 punih godina, 11 ove godine. Trenira rukomet već 6-7 mjeseci i Roza Marija. Ona ima sad priča se u nedjelju i tako da je sretna i zadovoljna. S obzirom da smo obitelj Benković posjetili u uskrsnom tjednu, Zeko je i kod nas ostavio darove za Luku i Roziku, jer je i on čuo da su jako dobra i vrijedna djeca. Luka usisava, a Roza uzme vlažnu maramicu, pa voli teko mode, malo da sredi. Kaj, aj tata, kad završimo, onda ćeš vam pustiti dedi kulu. Pa nema problema, samo završite. E, je može i sladoled jedan. A joj, kaže, kako ne? Može. Brat i sestra lijepo se slažu, a na uskrsnim praznicima, kažu, baš uživaju. Stalno se po cijele dane igramo. Čega se igrate? Pa nekad se igramo vani u dvorištu, šta Luka hoće, nekad nogomet, pa nekad graničara. Volimo ovako, kad je na večer, onda tata nađe neki film, pa onda volim onda jesti, nekad kupujemo onda kokice i onda gledamo film kad je na večer. Prava filmska večer, znači? Da, kao film u kinu. Ono što njihovog tatu izdvaja od velike većine drugih je što je njemu život namijenio ulogu samohranog oca. Bivša supruga je nakon razvoda otišla svojim putem. Ajde, idemo dalje. Sutra je novi dan, ja kažem, da. Kuhamo i dobro smo organizirani, da. Idu kontra smjene. Luka je malo bolji džak, pomaže se Kio. Sveka njemu pomaže u crtanju malo, da. Tako da nju ide crtanje, nevjerovatno. Koji predmet najviše voliš? Hrvatski. Hrvatski. Voliš crtanje, rekla si mi. Da. Jako volim da crtam. Najdraži mi je predmet matematika, zato što onako laga nam je. Škola je broj jedan. A ovo za kuhanje, pranje, to ja na pamet kuham. Kuham od 80. godina. Da, ona bivšoj vozi u našoj. Da, da. Tako da, tu za rutiner. Financijski je ponekad zahtjevno, no snalazi se, kaže, i brojni su oni koji im pomognu kada je potrebno. Idu na ekskurzije ove godine, da, imam dve ekskurzije ipak. Ovo košta i to, pa malo će parca, pa tako da. Ali dobro, možemo i na rate davati, tako da je to povoljno. Da. A ujedno će naš načelnik učestvovati sa rozinim razredom trećima, po 100 euro će davati. Svakomu čast, gospodin Miško Linzo, ne znam, čovjek on nam donese hrane i zahvaljujem se. Đuro je u Hrvatskoj vojsci proveo 4 godine. Unatoč svemu, to razdoblje pamti i po lijepim stvarima. Puno više poštovanja i ljudstva, sad eto. Tu gledamo svakdje komšiluk svako sebi i ključuje se kap je rano, niko nikom ne pomaže. Ja i moja majka smo pomagali svakom. Berba grožđa, dizanje kukuruza, tu komšiluk. A sad je to svako sebi. Gleda svoju obitelj, svoje djece, koji sam što gledam sad. I ja sam postao malo sad sebičniji, moram priznati. No danas kad sve rezimira i lijepe trenutke i teška obiteljska razdoblja, ima zaključuje ono što je najvažnije, zajedno je sa svojom djecom. To je ljubav, to je sloga, to je dogovor. A s ovom složnom obitelji druženje smo, kako i Doliku je, kraju priveli uz ples i pjesmu. Naravno, njihovu omiljenu. Da ne budu stari, sigurno će znati da je otac bio jako dobar i prema njima i veliki otac i veliki borac. Uostalom, da. To je to. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u ovom mjesečnom izdanju emisije Domovnica. Hvala vam za pozornost i doviđenja.